Zar ti ne misliš da je došlo vrijeme da već jednom riješimo sve ono tamo što je ostalo iza nas? Od zemlje, imovine, prepisa, svih imovinsko-pravnih pitanja. Zarad ove djece što ostaju iza nas. Pa i ja, Ivana, brinem o tome. A ova daljina, troškovi, umor, razne komplikacije. Pojma ti nemaš koliko za to treba vremena i truda. Hvala vama što mislite na nas. Za sva pitanja takve vrste, a i mnogo više, tu je Bosna International Forum. Bosna International Forum, servis za dijasporu. Iz bilo kojeg dijela Bosne i Hercegovine, bilo gdje u svijetu. Registruj se www.bif.ba